učenica Industrijsko-obrtničke škole je dobrobit zato što školovanje traje 3 godine, brzo završimo sa školom, zato što imamo dobru komunikaciju sa profesorima. Profesori su jako razumni, odlični su, prenose nam znanje svoje kako bi mi to onda znanje koje smo preuzeli prosljeđivali u daljem životu. Na praksi najviše volim, bilo je to školska praksa ili vanjska, najviše volim raditi, znači volim kuhati. Uz to ulaze i nekakvo pečenje kolača, ali više volim kuhati, znači poelirati ili gratinirati, zapeći na naglo i tako. Kuharica je dobrobit zato što znači, to znanje koje smo stekli tijekom 3 godina školovanja možemo se odmah zaposliti, na primjer u restoranu, bilo gdje. Možemo otvoriti svoj obrt ili se nastaviti školovati dalje. Naporom i trudom svojim možemo napredovati u svojoj struci.